Dan svima, ja bih samo na početku se zahvalio svima u akciji našoj gdje se uspješno završila, znači akcija Budi drug, u suradnji sa pomozi.ba i Turkish Airlines, gdje smo sabrali školski pribor za djecu, tako da hvala svima i s time ova akcija mislim da nekako uspješno završila. Šta se nas tiče, sigurno jedva čekamo utakmicu u smjeri da imamo opet šansu da se svima pokažemo u najboljem svetlu, ću reći u najboljem izdanju šta u danom momentu možemo napraviti. Šta se tiče nas, apsolutno želimo igrati na način kako smo do sada, znači želimo se prezentirati da ljudi nakon utakmice praktički su imali šta vidjeti i ću reći sa srećom i veseljem, u veselom izdanju da se vraćaju na sljedeću. To nam je nekako bio i osnovni cilj od samog početka. Dosta je bilo govora što se tiče da je ova utakmica neka specifika. Meni je specifika jedino ta da suparnik sigurno će biti na maksimalnoj svojoj razini neke energije što možda u kojoj utakmici nije bio. A što se mene tiče, mi se čini to jako dobro jer želim da igramo takve utakmice, jer želim od mojih igrača da su na svakom treningu na maksimalnoj razini i na svakoj utakmici unatoč koje je na drugoj strani. Tako da, što se tiče suparničke ekipe, imaju dosta iskusnu ekipu. U biti, osobno ne očekivam neki baš otvoren meč. Imali su neke opcije da idu sa 5 iza i tako dalje. Ali najviše kao uvijek se brinemo u sebi. Puno učimo svaki dan i baš ću reći ovih dana je baš super atmosfera, mislim da se jako dobro radi, da igrači to osjećaju, da su sve bolji i bolji, da sve, ajmo reći, neke sitnice idu u smjer koje svi skupa želimo. Apsolutno znamo da nije to još maksimum, ali mislim da put koji ga vodimo da je apsolutno pravi. Šta se tiče ozlijeđenih igrača, osim Mulalića koji je ozlijeđen, svi ostali su na raspolaganju, imamo male sitnice oko nekih igrača, ali ćemo do samog meča vidjeti šta i kako, tako da to je za sad to. Možemo pričati odmah na pitanje, samo se predstavite, molim vas. Prvoća Rina Sport, treneru, kako reagujete na konstataciju Nedvina Bašića da nije sve u parama i da je prednost do nekih željezničara što ima dosta igrača iz omladinskog pogona koji imaju tu strast i znaju što je derbi? Pa gledajte, ja mislim da svaki klub ima neku svoju viziju, svaki trener ima prava da ima neke svoje argumente. Ja bih želio da su naši argumenti vidni na terenu, znači da igrači rade to što su do sad radili, da prezentiraju jednu agresiju, jednu brzu igru sa ajmo reći, šta više šansi, normalno i šta više golova po tom pitanju i da su svi svjesni da su ulozi tima, da svi pojedinci, ono što ću reći se sad na treninzima, i jako dobro vidi da su svi svjesni svoje konkurencije i svi se zadaju za tim. I to je ću reći, moja želja i moja energija i moj entuzijazam ispred svake utakmice, neovisi koja je na drugoj strani. Dalje? Dobar dan, Emir Delić, Al Jazeera. Da li se osjeća pritisak zbog činjenice da fudbalski klub Sarajevo pune 2 godine nije pobijedio u Manchester derbiju? Da li vi to osjećate, iako ste novi ovdje, biti faktički naš prvi derbi? Pa ja, ne, moram biti jako iskren, ono što ste rekli, ja sam tu nov, povijest je svakako apsolutno bitna u kakva god, ali ja u biti na faktore na koje ja ne mogu utjecati, ja ne brinem baš puno pažnje o tome, tako u vremenu ne mogu utjecati na sve što je bilo, nego mogu utjecati danas što je bilo danas na treningu, što će biti sutra i kako želimo igrati utakmicu, tako da sve te stvari su apsolutno, ću reći, bitne, ali mi kao ekipa, ja ću reći neka nova ekipa u nastajanju, šta želimo raditi ove godine i sljedeće, kako želimo se prezentirati, kako želimo imati DNK, ću reći da nije bilo ni jedna reč o tome šta je bilo, kako je bilo, nego samo kako želimo u svakoj sekundi se ponašati, a pogotovo ne samo ovih 90 minuta, nego svaki dan, jer ja mislim da to na duže staze uvijek donese neki dobar rezultat. Željo je ove sezone poznat kao ekipa koja jako loše igra u gostima.
slabo postiže golove, međutim, u derbijima to apsolutno ne znači. Kako vi želite da vaša ekipa igra u kojoj utakmici protiv Žeje? Pa ono što sam rekao, ja sad ne bi rekao ko će igrati u smjeri i koji sastav ili sistem, kako god, ali već ste navikli na situaciju kako mi igramo, znači želimo biti apsolutno dominantni u svakoj sekundi utakmice, želimo da imamo apsolutni nadzor nad svemu što se dešava, što sam rekao, želimo se nadigravati, želimo biti agresivni, želimo biti visoko gore, želimo u svakom dijelu terena znati šta se radi i ajmo reći neki sadržaj približati onome šta je u Europi, šta si želimo da nas čeka nakon 6 mjeseci da bi bili konkurentni. Fizički se polako dižemo, puno toga nijansica dajemo, ajmo reći, dečkima u njihov posao, tako da općenito ono što smo rekli, šta je naš model igre, nema veze koje na drugoj strani, u tom smjeru želimo ići. Ane Ljubić, Beha Radio 1, rekli ste prvi vaš derbi, ali ne i prvi put da sa druge strane vaš kolega Nedim Bašić susretao ste se u Sloveniji, ako se ne varam, 5 puta, rezultat je nerešen u omjeru. Koliko vam može to ili vama ili njemu pomoći, odmoći u pripremi utakmice, naravno različite su ekipe, ali vjerojatno poznajete filozofiju trenersku i on vašu i je istina, apsolutno poštujem svog trenerskog kolega, uvijek je utakmica taj gdje nema prijatelja, ali ispred i nakon utakmice uvijek smo otvoreni za sve informacije. Ja opet ću reći da prvenstvo u Sloveniji totalno drugačije nego ovdje, svaka liga ima neke svoje zakonitosti, tako da ja više nikada ja ne igram protiv trenera, nego moja ekipa igra protiv njegove ekipe, tako da ja samo se nadam da će naša ekipa, moji igrači pokazati ono što ima, to apsolutna je kvaliteta. To će kapiten možda dati koje informacije svačionice. Mislim da smo na pravom putu, da ne samo za ovu utakmicu, nego da za svaku sljedeću, da ćemo biti na razini. A što sam rekao, ponekada na kratki rok rezultati ne da, ali vjerujem u naš proces i vjerujem da na duže staze da smo na pravom putu. Može pitanje za kapitena? Evo, Adam Pločom, ITV.